Poput ptice selice, Saša Šehić iz Mostara je većinu svog života proveo po domovima za nezbrinutu djecu i raznim kolektivnim smještajima. U domu ima puno i ne može se jedan va odgajate ili asistent s njima raditi sa jednim odmah, nego treba se posvetiti svima. Na sreću, od 2011. godine Saša je dobio priliku živjeti u organizovanoj stambenoj zajednici gdje ima mogućnost uz podršku asistenta osjetiti pogodnosti samostalnog života. Sretan sam da radim i kako sam počeo raditi jer su me svi skoro prihvatili. Saša je danas potpuno drugačija osoba, nasmijan, vedar i pun vjere u budućnost koja je pred njim. Za budućnost mi je plan da prvo nađem posao, drugo kao da nađem svoj stan ovdje u Mostaru. Ko zna, možda sljedeća Sašina selidba bude i konačna, kada će imati vlastiti dom i porodicu sa kojom će živjeti sretno do kraja života.